Hvala. Generalnom konzulu Velimiru Pleši, našem zagovaratelju i činitelju dobra kada je u pitanju komunikacije i suradnja s Republikom Hrvatskom, a da pustite mi da i ja se svima vama u zahvalu što ste došli obratim sa nekoliko riječi. Dragi prijatelji, dragi gosti, dobro nam došli na još jedno obilježavanje lijepog pokladnog običaja ovdješnjih Hrvata, debelog četvrtka. Na ovaj način i Demokratski savez Hrvata u Vojvodini daje svoj obol, doprinos očuvanju našeg bogatog kulturnog nasljeđa. Jedina smo institucija u gradu koji ovaj događaj na ovaj način obilježava. Debo četvrtak je posljednji četvrtak prije čiste srijede, dana kada počinje korizma, u kojem se za prestojeće vrijeme posta svaki čovjek pripremao tako da je na ovaj dan io 9 puta. Na taj način, vjerovalo se, skupio bi dosta energije i snage da može izdržati 40 dana posta i nemrsa tijekom korizme. Posljednje 9. ilo na Debo četvrtak bili su upravo fanki koji ćemo i mi danas za nekoliko trenutaka blagovati. Stanovitu simboliku ovoga dana prepoznajemo i u sadašnjem društvenom trenutku. Trenutku kada se vrše velike pripreme za predstojeće izbore za predsjednika Republike. Naravno i više nego jasno da Demokratski savez Hrvata u Vojvodini neće u izbore ući sa svojim kandidatom. To nikada u svojoj 27 godina dugoj povijesti DSHV nije ni činio. No i sada i u ove izbore želimo ući sa starim nadama. One se, to moramo uporno ponavljati, okupljaju oko nekoliko riječi. Dostojanstvo, jednakost i ravnopravnost. Ovdje su Hrvati svoji na svome, želimo ovdje ostati, želimo ovdje graditi svoje perspektive. Hoćemo da kao građani hrvatske nacionalnosti živimo na dostojanstven način. Da ne budemo objekti nikakvih diskriminacija i da budućnost osvajamo na ravnopravni, kao ravnopravni građani države čije poreze ovdješnji Hrvati iznad prosječno plaćaju. A to je u demokratskim društvima prava mjera lojalnosti. Isto tako trebamo isticati da ne želimo biti isključeni iz procesa donošenja odluka koje su od značaja za pripadnike hrvatske zajednice. Da ne želimo biti negativno predstavljani u javnosti i tako gurani u segregirani prostor kao negativci. Hoćemo dostojanstvo, jednakost i ravnopravnost Hrvata u Srbiji, Hrvata u Vojvodini, Hrvata u Subotici, Hrvata u svakoj lokalnoj zajednici. Hoćemo jednake mogućnosti za sudjelovanje u javnom životu, razmjernu zastupljenost u državnim institucijama i javnim ustanovama, kvalitetne uvjete života i razvijenu komunalnu infrastrukturu u naseljima u kojima žive Hrvati, dostojan život od vlastitog rada, napose u poljoprivredi i poduzetništvu, prestanak politika isključivanja, prešućivanja i miješanja države u identitetska pitanja, stvarnu jednakost sa drugim nacionalnim zajednicama u manjinskim pravima, suradnju i stvaranje mostova prijateljstva s pripadnicima svih nacionalnih zajednica. Želimo nastaviti živjeti u Srbiji kao demokratskoj i tolerantnoj državi koja će imati pozitivne i razvojne programe spram njezinih građana hrvatske nacionalnosti. Dragi prijatelji, oni koji budu nudili u svojim predizbornim programima takve sadržaje i oni čije su prakse do sada bile takve, dobit će, budite u to sigurni, i nadalje naše povjerenje. S takvom odlukom, naravno, nakon pojedenih fanaka, pođimo doma s ovog debelog četvrtka, prenesimo takvo opredjeljenje i drugima, bodrimo i potaknimo prestrašeni i neodlučni. Jer samo aktivno zauzeti za dobro vlastite zajednice, za dobro države u kojoj živimo, možemo našu budućnost i budućnost naše djece učiniti svijetlo. Tko će ako mi nećemo? Na koncu, velika hvala svima na pomoći u priređivanju večerašnjeg debelog četvrtka.
osnašmariške koje ih je pekla, koji ima 85 godina i njezinim ženama. Preko skupina osnivača koji su svojim prilozima osigurali sav potrebni materijal. Hvala i svim donatorima koji su što u naturi, što u novcu omogućili da se večeras družimo uz blagovanje fanaka i okrepu putem pića. Naravno i mladima koji će fanke dijeliti i tajnici Gogi koja je svim pripremama i organizacijama uspješno orkestrirala. Živjeli i dobar tek! Bravo.